često govorimo o problemu malih plaća, premalih plaća i već sam u nekoliko navrata ovdje i spomenuo jedan predivan primjer iz građevinskog sektora gdje je Hrvatska udruga poslodavaca u graditeljstvu potpisala granski kolektivni ugovor sa Sindikatom graditeljstva Hrvatske. Unatoč tome velikom investicijskom ciklusu po svim dijelovima Hrvatske uz ono što jedinice lokalne samouprave fiskalnom decentralizacijom mogu aktivnije sve to pripremati i kandidirati projekte, srećemo se sada sa onim najvećim problemom koji je stvoren ovdje donošenjem Zakona o javnoj nabavi i svim njegovim izmjenama i danas opet imamo situaciju da se zbog loših zakonskih odredbi stvarno stavljaju u upitnost provođenje tih projekata i tih programa i korištenje ogromnih iznosa novaca. Razgovarao sam sa predsjednikom Udruge poslodavaca graditeljstva, dao mi je jedan dokument koji su napravili zajedno sa sindikatom, pazite, Hrvatska udruga poslodavaca radi zajednički dokument sa sindikatom kojim traže da ih se zaštiti, da se jednostavno izmijeni Zakon o javnoj nabavi i omogući hrvatskom građevinskom sektoru da imaju određene mogućnosti lojalnije konkurencije na tržištu. Kao što su to napravile druge članice EU koje su zaštitile u određenoj mjeri svoj građevinski sektor, a istovremeno da im se omogući da se poštuje granski kolektivni ugovor o plaćama u graditeljstvu kako bi ljudi koji rade u tom sektoru imali veće plaće. Ovaj njihov prijedlog podupiru i javni investitori. Dakle i oni kažu da je zakon loš i da vrlo teško dolaze do početka realizacije projekata. Znači imamo sindikate, imamo Hrvatsku udrugu poslodavaca, imamo javne naručitelje. Svi oni kažu da zakon nije dobar i da stvara probleme. Pa evo ja stvarno apeliram na Ministarstvo graditeljstva i na Ministarstvo gospodarstva da pod hitno sjednu sa tim svim čimbenicima, da naprave izmjene Zakona o javnoj nabavi, da se može lakše koristiti sredstva koja su nam na raspolaganju od EU i da se projekti lakše provode. Sretan sam što se jedan dobar dio tih projekata i aglomeracija i željezničke infrastrukture i cestovne infrastrukture radi i gradi tamo na mojem području u Koprivničko-križevačkoj županiji, istočnom dijelu Zagrebačke, Bjelovarsko-bilogorskoj od kuda dakle dolazim i stvarno apeliram da nam se omogući da se ti projekti što lakše i što brže realiziraju. Nemojmo sami sebi bacati klipove pod noge i da velim tako šiljke u špice da ne možemo napraviti ono što trebamo.